Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Zlatko Lagumdžija sa delegacijom naše zemlje danas i sutra boravi u zvaničnoj posjeti državi Katar. Sa ministrom vanjskih poslova ove zemlje potpisao je sporazum o regulisanju zapošljavanja državljana BiH u Kataru. Ovaj sporazum omogućava državljani Katara, odnosno Bosne i Hercegovine u Kataru, prvi put na legalan način uz garanciju obje države potpisnice pristupaju tržištu rada u Kataru. Naredne tri godine ovdje se iskazuje potreba za nekih 500.000 radnih mjesta koja bi prije svega bila u funkciji onoga što su pripreme Katara za održavanje svjetskog prvenstva u nogometu 2022. godine, a ne trebam govoriti kako je to prilika za bosansko-hercegovačke građevinske firme.